Tisućama godina ljudi su za ozdravljivanje, osim urođenih mehanizama tijela, na raspolaganju uglavnom imali biljke. Kad je došlo tehnološki prosvjećenije doba, biljke su i dalje ostale izvor ljekovitih molekula. Više ih se nije koristilo u cjelovitom obliku, ali su iz njih vađene ljekovite tvari od kojih se radilo lijekove. No te, nazvali bismo ih travarske tradicije, nisu nikad potpuno nestale, a u krajevima koje je civilizacija taknula malo kasnije, poput recimo Afrike ili Južne Amerike, one su i dalje prisutne i ponekad jedino što je ljudima na raspolaganju. No, tijekom druge polovice 20. stoljeća, ljudi iz Europe počeli su sve brže i sve lakše putovati, a s njima i informacije, priče, iskustva. Pa zato danas znanje o ljekovitim biljkama Amazone nije više ograničeno samo na Južnu Ameriku, a pojavili su se ideje o oživljavanju i produbljivanju i domaćih tradicija iscjeljivanja biljkama. O tome ne po prvi puta ovdje, na rubu znanosti. Dobar večer. Sanken Vesna bavi se proučavanjem primjene bilja u iscjeljivanju, pa stoga pola godine provodi u Južnoj Americi, pola godine u rodnoj Sloveniji i eto, u ovih pola godine smo se susreli. Dobar večer. Dobar večer. Kako je izgledao vaš životni put i što vas je uopće dovelo da, eto, tu iz susjedne Slovenije od jedno pola godine provodite u Južnoj Americi i upravo se baveći pitanjima fizičkih ili psihičkih i emotivnih i drugih iscjeljivanja kroz tradicionalne načine? Pa mene je dovela moj životni put, to je moja bolest. Meni je bio dijagnosticiran rak prije 5 godina. Ja sam imala normalan, lijep život, puno putovanja, drugčijih putovanja nego sad. I taj stres i sve te emocije, nekakve stvari koje su se u meni dešavale, negdje su trebali izaći. I došla je moj najveći dar koji ja danas smatram, to je moja bolest. Ja sam išla svim putem regularne medicine, to znači imala sam operaciju, liječila sam sa kemoterapijom, ali poslije 6. kemoterapije odlučila sam da više ja ne želim ići taj put, zato što sam imala 40 kg, bila sam zaista na nagi da umrem. I u jednom trenu sam odlučila da je gotovo, ne mogu više, želim promijeniti stvari i da trebam nešto promijeniti. I to je bilo tada da sam potpisala da ne želim više liječenja i da želim pronaći razlog zašto sam se razbolila, zato što do tad još uvijek mi nije bilo jasno zašto je to bilo. I da potrebam pronaći nešto što će mi pomoći da ja vidim taj razlog, da ga shvatim, da se suočim sa njim i da se izliječim dalje. Jer zaista ne želim više imati takve periode u mom životu. I tad je na put došao jedan moj prijatelj koji su već bili tad u Brazilu i koji su radili sa tim biljkama i oni su me pozvali na taj način nek da dođem da probam tu južnoameričku medicinu, ayahuasku. I na osnovi toga ja sam počela raditi sa biljkama. Moje ceremonije su na početku bile tako da sam radila zaista jako puno na sebi i jako puno stvari. A sa druge strane, kad sam došla kasnije na kontrolu kod medicine, to je normalne medicine, ustanovilo se da nema više ništa u meni, nema više rakasti tvorba, da je sve ok. I onda sam znala da to je to. To je ono što ja želim vidjeti, u čemu je taj to. Šta su mi u biti biljke dovele, biljke su mi dala na neki način novi život i htjela sam se zahvaliti na taj način da ja njima poklonim svoj život, moj životni put, da ja mogu pomoći sebi i drugim ljudima. Na koji način ste, znači, u tih 5 godina, kako bi se reklo, možda je preteška riječ studirati, makar je to u stvari prava riječ, jer ona znači proučavati. Kako se uči i proučava jedna takva, rekli bismo, dosta suptilna djelatnost kao što je iscjeljivanje pomoću biljaka i biljnih preparata? Pa, prva stvar je što trebaš promijeniti svoj život. Ja sam totalno promijenila svoj život, promijenila sam sve zapise celice u mom tijelu, sve moje razmišljanje, zaista sam se promijenila sama sebe. A sa druge strane, zato provodim pola godine negdje u Južnoj Americi, jer radim biljne dijete. To znači da pijem čajeve od biljaka,
i preučem na taj način biljke, ne samo fizički kako biljka izgleda i šta nosi, šta mi liječi, to znači ili mi, ne znam, liječi stomak, ili mi liječi grlo, ili mi liječi glavo, ne znam tako, nego gledam i taj spiritualni, emotivni sklop. To je možda tako, mogu ispričati ako interesira. To znači da, ne znam, ujutru popiješ toliko čaja i dozvoliš da biljka radi na tebi, meditiraš, kroz meditaciju dobiješ poruke, dobiješ recimo osjećaje, misli koje dolaze i to je sve dio tog tretmana. I kasnije, kad možda to mjesec dana, tri sedmice, dva mjeseca, tri mjeseca, četiri mjeseca, ovisi o samo biljni dijeti, dobiješ jako puno informacija. Jer ja smatram da biljke, jer biljke postoje milenijuma prije mog fizičnog tijela, bile su već tu na svijetu. I one imaju informacije svih tih godina što te biljke postoje. I ja vidim to na taj način da biljka meni može pomoći, jer na kraju krajeva, ne samo da ima više informacija u sebi, nego sa druge strane, ja ta informacija imam u sebi, ali zbog možda zbog nekakvih vanjskih okolnosti, možda moje familije, možda, ne znam, posla gdje radim, institucija oko mene, ja sam neke stvari zaboravila. A biljka mi da ta osnovnu informaciju gdje se ja opet posjetim šta u biti to treba. To ne znači da mi liječi samo fizičko tijelo, nego mi liječi i taj emotivni dio, nego taj emocionalni dio gdje mi daje tu informaciju koju trebam da možem biti još bolja, da ja jesam još bolja, da mogu još bolje pomoći sebi i ljudima oko sebe i na kraju planeti ili, ne znam, univerzumu na okolo. Danas je nekako sve popularnije, što je u isto vrijeme i dobro i loše, taj, rekao bih, jedan smjer ili sklonost ili želja za upoznavanjem onog što se obično naziva šamanizam. Naravno da ta riječ uopće zapravo i nije univerzalna toliko koliko ljudi misle, a pogotovo ne u smislu da se u Južnoj Americi zapravo ljudi koji se bave biljkama i ne smatraju nekakvim šamanima sami sebe, nego nečim drugim. Pa bilo bi zanimljivo čuti iznutra u kojoj mjeri zapravo je taj šamanizam danas uopće šamanizam, imali ikakve veze s time i što uopće bi šamanizam značio da bismo mogli uopće vidjeti da li se ovdje radi o bilo kakvom šamanizmu? Pa ja mislim da pravi šamanizam, ja nemam jako puno iskustva, mogu reći ono da sad sam neki ekspert, ali mogu reći da to iskustvo koje imam do sad, vidim da pravi šamanizam dolazi iz Sibira. Jer i sama riječ dolazi šaman iz Sibira. I to je ta autentični šamanizam koji postoji već stoljećima. A sa druge strane, južnoamerički, tamo gdje ja radim, nazivaju se curanderosi ili ayahuasquero i ta bakaeros, ovisi o šta radi, na koji način, s kojim je biljkama radi. I za njih je više puta su uvređeni kad im neko kaže ti si šaman, zato što oni rade na drugi način. Oni rade u Južnoj Americi, ti curanderosi rade sa biljkama, uživaju biljke, pijaju recimo čajeve, rade na taj način. Sibirski šamani opet rade sa drugom energijom, sa drugim informacijama. I taj dio nije isti. A to što se dešava u današnjem svijetu je da svi žele biti nešto posebno. I svi žele biti šamani, zato što to je riječ koja je ono, ima neku titulu. I ljudi, ne znam, idu na neki tečaj, reći im, ok, nakon 10 dana ti si šaman i sad možeš liječiti, isteliti i tako dalje. A ljudi ne znaju da u biti na neki način te riječi su, zaista imaju težu i nije to samo riječ šaman, nego ima iza te riječi šaman ili ayahuasquero jako puno stvari, jako puno rada, jako puno učenja, informacije koje ti cijeli život prikupljaš i ne možeš onda ti biti šaman ili, ne znam, ayahuasquero u dvije sedmice. To ne ide. Ali što smo ljudi takvi koji jesmo, želimo sve brzo, želimo imati, ne znam, jednu lijepu tutulu, zato što je jako fancy biti danas šaman. Popiješ malo čaja, radiš malo na sebi i već si šaman. A sa druge strane, ne prihvaćamo odgovornost šta to znači. Jer liječiti druge ljudi, isceljivati druge ljudi, to je jako velika odgovornost. To nije samo tako ići negdje pa sjest pa reći ok, dođite, sad ću te ja se liječiti. Nego tu ima jako puno stvari od traga. Ti si konektan sa ljudima, ti imaš informacije
I to je jako velika odgovornost. Za mene osobno je to jako velika odgovornost. I kad nekad čujem neko kad već radi neke ceremonije poslije par puta, ne znam, rada i nešto tako, i dve, tri ceremonije i tako dalje, nisam tužna, nego sa druge strane malo zabrinuta, jer ako neki ljudi odlaze tamo na liječenje i tim ljudima neće biti dobro, kako će onda biti, kako će biti onda cijeli put napred. Tako da ja sam jako oprezna što tega tiče, imam jako duboko poštovanje i do šamanizma u Sibiru i do mojih nekakvog preci i tako dalje u Južnoj Ameriki. Iako ja dolazim iz Slovenije i puno puta mi dođe ljudi, pa dobro, ti si iz Slovenije, pa šta to radiš u Južnoj Americi, radiš s njihovim biljkama. Istina, ja dolazim iz Slovenije, ali neke moje informacije iz mojih prošlosti bile su u Južnoj Americi, pa sad je došlo vrijeme da ja taj dio probudim. A sa druge strane, ja isto radim sa biljkama odavde. To znači radim sa biljkama koje su u našim prostorima, koje dijetiramo tu, ja kažem to biljna dijeta, koje nam daju informacije u našim prostorima. I sa tim biljkama možeš ti raditi isto koje radimo sa biljkama iz Južne Amerike. Ja radim možda malo na drugčiji način, zato što te travari, kao kažemo kod nas na Balkanu ili kod nas u Sloveniji, rade taj fizični dio. To znači kad ona stara za svaku bolest ima jedna biljka. Ali ja radim još na drugčiji način. Radim još taj spiritualni dio gdje povezujem te informacije koje daje biljka tijelu da se možda izliječi jedna fizička bolest, a sa druge strane da dobije informacije šta se to dešava, zašto je možda zašto do bolesti došlo i kakvo postoji rješenje. Ali biljka nam da informaciju, ali ne da nam ono, sad ću ja napraviti sve umjesto tebe, nego ti moraš napraviti ono promjenu. Ti moraš tu u mozgu napraviti promjenu i željeti zaista žive drugčije. Travari doista kod nas ima ih dosta i ljudi im se često obraćaju i mnoge tegobe im otklanjuju i dosta je reći uglavnom o nekim fizičkim tegobama. Taj jedan dio vjerojatno se tijekom stoljeća i tisućeća izgubio, makar navodno u tradicionalnom balkanskom, kako kažu, vještičarenju bilo i ovih elemenata koji su bili vezani uz psihu i emocije. Prije nego što možda ćemo na kraju emisije malo popričati s vama o tome koje to domaće biljke mogu biti neka paralela sa južnoameričkim biljkama, ali eto da sad ne ostane sve na praznim riječima, vi ste na početku jednog pokušaja gdje bi se zapravo moglo povezati zbog čega bi neke biljke mogle pomagati kod nekih stvari s obzirom da danas znamo da se lijekovi također koriste kemijskim supstancama izvađenim iz biljaka i zapravo nije to toliko različita stvar, možda je ponekad riječ o prijevodu. Nije tu dosta toga, naravno, jasno mi se može egzaktno reći s obzirom da primjerice jedna jabuka u sebi ima tisuće mikroelemenata povezanih uz taj slavni C vitamin, tako da nije isto hoćete li jesti jabuku i bez nekakvog poznavanja svih tih međuodnosa ipak sebi priskrbiti dobrobit te jabuke ili ćete izvariti ekstrakt pa ćete ga koristiti za nešto. No, proći ćemo kroz nekoliko najslavnijih biljaka i vidjeti što one u stvari rade, da se malo upoznamo sa jednim rasponom mogućnosti s obzirom da je ovdje reč o fizičkom i psihičkom i emotivnom. To je ono što mi na zapadu imamo podijeljeno, imamo psihijatre, dakle onda specijaliste za razne vrste bolesti. Pa eto, možemo početi zapravo uvijek kad se priča o Južnoj Americi, duhan je nekako odvijek bio glavna biljka, oni su ju smatrali svetom biljkom. Danas je naravno došla na loš glas jer je povezana sa pušenjem, pa se pušenje brani u raznim prostorima i sl. No, izvorno nije bilo tako. Koji su to zapravo spojevi nikotina, spojevi duhana i što zapravo duhan u tim tradicijama radi? Pa duhan, kod njih se kaže mapačo. To je najjači duhan koji se koristi, koji prvo raste duboko u šumi. A sa druge strane, to ima nikotin i anabesin. To su dvije sastojke koje kad ti popiješ rade, neke kemijske reakcije se izvode. Možda kad smo već prije pričali, zaista je ta sporedno to da na neki način dolaze do tih DNK promjena, do tih spirala i sve to. To je sve nekako komponirano u biljke isto, jer svaka biljka ima tu informaciju da može promijeniti i DNK, da može promijeniti cijelicu. I mapačo je jedna od najjačih biljaka što se tiče toga da
ta nikotin može biti jako štetljiv ako ti, recimo, popiješ previše mapača, jer može doći do otkazivanja organa. A sa druge strane, ako imaš nekoga koji zna kako radi sa tim, možete izliječiti različitih bolesti. Ne samo dati ti informaciju i spiritualno, kako možeš preokrenuti svoj život. Ja bih mapačom možda spojila ovdje, jer meni to što je fascinantno je to što ste već prije pomenuli, je da sve biljke koje mi sad danas imamo na svijetu, nekako farmacija nastala iz svih tih biljaka, zato što su oni, kad su se stoljećima već znamo te, imamo te dokaze da su ti farmaceuti ili kako su se prije već zvali došli i pokupili iz planta van te sestavke i nakon toga napravili pilule ili lijekove i tako dalje. I dan danas je to, farmacija bi trebala to priznat, ali bez biljaka oni ne bi postojali. A sa druge strane, biljke kao što su recimo mapačo, bi ja dala, možda postoje puno nekakvih pilula, recimo, koje se danas koriste pri teških bolesti, kao što su rak, kao što su multipla skleroza, Alzheimer. Te pilule se danas upotrebljavaju. Te pilule isto na neki način liječe jednu bolest, a sa druge strane nam možda imamo problem sa bubrezima, imamo problem sa srcem, imamo tako dalje. I tu je mapačo isti. On liječi jedan dio, ali ako ga ne upotrebljavaš sa jako velikom poštovanjem, preciznostom, može isto biti kao što svaka biljka. Može biti isto malo, kako bi kazala tome, možeš desiti svašta. Uh-huh. Konkretno, zašto, recimo, mapačo, odnosno duhan, za koju vrstu, za koju grupu problema se, recimo, koristi? Mapačo, recimo, za pljuća, što je neka simulacija, nekako bi neko razmišljao, ne samo za pljuća, ima jako puno bolesti, ali mapačo se tu simulira da na pljuća, zato što može se na taj način napraviti jedno čišćenje. Sa druge strane, sa mapačom se čistimo stomak. Ako neko ima te polipe unutra, čisti se sa mapačom stomak, jeste da preko povraćanje, što je ljudima malo tako, a sa druge strane se čisti se energetski, čisti se fizični. Par puta se to ponovi i može se te stvari izliječiti. Ali opet ću reći jednu stvar. Nek ljudi ne očekivaju od biljaka da će im izliječiti sve bolesti, ako oni ne žele nešto da promijene. Da, na kraju krajeva ta unutarnja promjena je uvijek faktor, čak i kada se ljudi na neki način, vidimo i na zapadu, liječe, nekima uspijeva, nekima ne, i mnogi su dali sebi primijetiti koliko je tu stvar u promjeni duha i tako. Da. Jedna biljka koja kod nas nije baš poznata, zove se toje. Ona je također dio te južnoameričke biljne, recimo to tako, tradicionalne farmacije. Mm. Čemu ona služi i od kakvih se zapravo ona spojeva sastoji uopće? Da. Toje je kod nas možda najviše poznaje kao datura, burksmancija. Glavna je tu su ti alkaloidi. I to je atropin i skoptamin. To su jedne sastojke koje su jako u velikim količinama, jako opasni za tijelo. A sa druge strane, ako sa tim biljkom možeš izliječiti opake, jake bolesti. To znači, ne samo sa tom biljkom u kombinaciji različitim biljkama, može se izliječiti rak, može se izliječiti i nekakve biljke, recimo stvari koje su multipla skleroza i tako dalje, ali to je jaka biljka i jako malo ljudi se radi s njom, jer ima u sebi te alkaloide koji, ako tijelo nije baš fizičko dobro pripremljeno, može doći do nekih povreda. Ja osobno radim sa tom biljkom već nekoliko vremena, zato što, kao što je bila moja dijagnoza rak, ja uvijek radim još na tome da ne bi do tog došlo i tako dalje, da čistim svoje tijelo. Jer moje tijelo je još uvijek, iako radim već nekoliko godina, ali kemoterapija ostaje u tijelu jako dugo.
I ta je biljka jedna od tih biljka s kojim mogu čistiti tu kemoterapiju, te kemije unutra. I zato ta biljka je jako dobra sa jedne strane, a sa druge strane treba jako veliko poštovanje da si jako oprezan s njom. Da, pa eto, spominjali ste sastojke, jedan od sastojaka je skopolamin, a nekako mi u magli zvuči kao da sam u filmu ja vidio kako ga koriste kao nekakvu drogu istine prilikom ispitivanja zarobljenika, tako. Što znači da su tu psihoaktivnu karakteristiku zapravo ljudi već i prepoznali i koristili, ali ne u svrhe pomaganja, nego u svrhe vađenja informacija iz zarobljenih neprijatelja. Tačno. To je jedna, u Južnoj Americi imaju to biljko kao da možeš vidjeti u budućnost i da možeš, kako ste sami sad rekli, vidjeti istinu i dobiti istinu iz čovjeka ako mu daš da pije to je. Jedino što, recimo, sad u tim modernim vremenima, naši ljudi malo se igraju sa tom biljkom. Zato što ja poznajem puno dečka ili puno nekakvih ljudi čujem naokolo da piju tu, može se biti korenka, može se piti listovi i tako dalje. I onda popio tu, imaju lijepo putovanje, a sa druge strane, zato što ima te spojine u sebi, može biti jako opasna i može doći do kakvih trovanja unutrašnjih organa. Zato je uvijek, ja volim pričati o toje ili u daturi, ali ja uvijek kažem ljudima da treba znati kako raditi, ne samo sa tom biljkom, sa svim biljkama, zato što kao i moderna medicina, kao i pilule koje recimo dobijemo od doktora, ima pozitivni efekt, ima negativni efekt, isto ima svaka biljka. Ima pozitivni efekt, ali ako ti zlo potrebljavaš to, onda dođe do negativnog efekta. Naravno, s jednom tabletom ćeš možda spavati, sa 30 odjednom ćeš se otrovati. Sljedeća biljka koja je tako u ovom kratkom izboru tih mnogih biljaka, mislim, hoću li ih točno izgovoriti ili neću, to je već pitanje, ali njeno ime je Chirix anango. I to je jedna od tih istaknutih, mora se reći da ovdje pričamo barem sa ovim popisom koji je sažeto barem 30 do 40 raznih biljaka, ali evo ovo su neke od njih, tek toliko da ne ostane sve na praznim riječima. Znači, taj Chirix anango, čemu zapravo ona služi i kako se može povezati sa nečim što i koristimo na zapadu? Pa Chirix anango je jedna biljka koja se koristi na više stvari. Prvo je jako interesantno ta biljka kad ti radiš s tom biljkom, kad popiješ čaj, tvoje tijelo dobija efekt kao na anesteziji. I stare priče u Južnoj Americi govore to da su oni to prije što, recimo što, zato što u plemeni nije bilo doktora. I kad se nešto desilo, trebala su biljke. I oni su pretrebaljavali to biljko da kad je trebalo, ne znam, nešto što nekom desilo i trebalo možda malo rezati, što se sad možda nam je to malo surovo, ali nije bilo druge mogućnosti. Pa i danas se reže. I oni su popili taj Chirix anango gdje je njihovo tijelo ima efekt kao da je na anesteziji i ti ne osjetiš ništa. I onda se radila operacija. Još danas kad se radi sa Chirix anangom, Chirix anango je jako lijepa biljka koja ima taj efekt anestezije, a sa druge strane nam daje te emocije. Ona otvara srce, otvara naš pogled na svijet sa veliko ljubavi. I to je jedna moja umiljenih biljaka, zato što je zaista toliko lijepa. I što se tiče bolesti, je jako dobra za depresiju. Jako dobra, zato što sa njom vidiš neke stvari, jer depresija je isto samo stanje uma ili kao sve ostalo. Ili i dobra je za artritis i dobra za reuma. Jer sa tim biljkama kad dođe u tijelo i kad to tijelo ne osjetiš, kasnije drugi efekt je da se tijelo iznutra grije. I s tim što se grije, dolazi do nekih kemijskih efekata unutra u tijelo i onda se grije i kosti i onda tu se nađe ta lijek da je dobro za reumatizam ili sve ostalo. Eto, sljedeća mistična biljka, a možda ćemo jednog dana razgovarati o lipama, hrastovima i kukuruzu, je guajusa, koja pak ima opet neku svoju specifičnu namjenu. Često puta ponekad ju se povezuje sa recimo pandanom aspirinu ili nečim takvom, ili nosite nekakvom dodatku u vidu C vitamina. Što su njene specijalnosti? Pa guajusa je jedna biljka koja je jako dobra
Prvo ima jako dobar ukus, jako lijepi miris, tako da jako lijepo je za pit. A sa druge... Što nam nešto govori o okusima ostalih biljaka, ako ste to trebali sada istaknuti. Da, zato što mislim, neki ljudi koji su već probali biljke, ako radiš te prirodne čaje, recimo sa radnim biljkama koji imaju cvjetove, to, neke biljke su jako lijepe, aromatične, mirišu već, ono te posjeta, samo sa mirisom se ti već otvori srce, si sretan i tako dalje. A već manji dio biljke koje pijemo, recimo kad je stisnemo sok iz lišća ili iz stabla i tako dalje, baš nije toliko prijatan ukus, ali je efektan. I guajusa je jedna od biljaka koja isto se koristi za sanjanje, za to lucidno sanjanje, koje recimo jako puno ljudi, sad sam vidjela da jako puno radionica na taj način gdje ljudi žele sa tim sanjanjem da rade, da dobiju porok i tako dalje. Guajusa je jako dobra biljka za to. Sa druge strane, mogli bi reći da ima jako veliku dozu C vitamina. I zato možda u tim našim neki aspirin C i tako dalje, neka šumeća tableta unutra, tu bi mi mogli nekako rasporediti. Jer guajusa je kao grm, lišće, i sa tim grmom, lišćem, je, zaista ima puno dozu C vitamina u sebi i može tijelo da se ojača, da se malo isto da je dobra za reumatizam, a sa druge strane može i imunski sistem da se malo diže imunski sistem. Potom imamo jednu biljku za koju su svi čuli, prije svega iz filmova i to onih kriminalističkih, riječi o koki, mada naravno da bi čovjek zapravo koristio koku u bilo kakve svrhe, morao bi koristiti ogromne količine lišće. I tako ovdje govorimo o specifičnoj primjeni lišća, koja je inače poznata na velikim nadmorskim visinama zbog određenih svojih osobina. No, to je zapravo samo dio asortimana koke, da tako kažem. Pa što ona u stvari sadrži u sebi i na koji način se primjenjuje u kontekstu tradicionalne ove biljne medicine, da tako je nazovemo? Pa koka je, tako kao što ste rekli, jedna od najpoznatijih biljaka što su u Južnoj Americi. Više manje, najviše tamo u Andima. Jer zbog njihove visine, zbog te, recimo, Machu Picchu, tamo sad jako popularno Kusko i tako dalje, uživa se koka zato što diže energetski ravan, to znači nisi umoran, ne osjećaš se umorno, i ta nadmorska visina koja je razlika smanjuje tu nekako napetost u tijelo, zato što kad ti dođeš, ne znam, iz Lime ili iz Južne Amerike u bilo gdje te Ande, veliki je pritisak, različita je klima, različita je temperatura i tako dalje, i za tijelo je to malo naporno. A sa druge strane, koka je koka se koristi isto ako neko ima problema sa stomakom. Ako recimo, ne znam, imaš probleme sa probavom, da hrana ne vari se jako dobro, pije se čaj od koke, na taj način se čisti stomak, a sa druge strane se ta infekcija u stomaku se smanjuje. I tu kod nas imamo različite nekakve tablete. Ja ne znam puno tih stvari, ali znam da ima puno nekakvih tinktura i tako dalje koje se može kod nas nabaviti da, recimo, imaju slični efekt kao koka. A što se tiče same neke medicine koja recimo, su svi tradicionalna medicina, puno ljudi ima jako pogrešno mišljenje o koki. Nije koka samo to što je o njoj, nego koka je zaista biljka koja može dati jako puno informacije. I to znači, ako se ona radi kao biljna dijeta, ona može ti otvoriti tvoj put do sebe, da ti lakše prihvatiš samog sebe. Jer uvijek kad se mi razbolimo, naš najveći problem je da prihvatimo sebe ovakve kakve što jesmo. I kad ti pokreneš jednom taj dio priče o sebi, da ti prihvatiš odgovornost do samoga sebe, onda ti veliki procesi mogu početi. I koka je jedna od tih biljaka koji može tu zaista, zaista pomoći. Evo, sigurno za njom puno ne zastaje na zaosteniti biljka zvana kamalonga, koja ponekad se naziva i žutim oleandrom. No, bilo bi zanimljivo čuti kako se ona koristi i čemu zapravo služi. Ako se nađete, recimo, daleko od apoteke, a u džungli ste,
pa da si možete nekako pomoći. Da. Kamelonga je jedna jako lijepa biljka, ima takve žute, jake žute cvjetove. I već prva stvar je što da ima muško i žensko semenko koje zajedno rade samo u paru. To znači da se u bocu, da se bijeli luk, da se, da se jedan parfum koji ga zove Mago de Florida i da se benzin unutra i sve to se izmiješa. I onda to koristi se za bolove. To znači tamo gdje te boli, namaže sa tim više puta i ti bolovi na neki način prestaju. Tako da u modernoj medicini mogli bi reći da su to neke kreme koje koristimo tu protiv bolova, različitih udara i tako dalje. To ima kanalonga. Ali nema samo taj dio, nego kanalonga je isto radi na taj, da na neki emocionalni dio, da neki zaštiti nas kao energetsko tijelo, da zaštiti taj dio isto. Tako da kamalonga se koristi isključivo samo na ljudi koji znaju raditi sa njom. To su posebni karondersi, jer je jaka biljka. Jaka biljka i nije baš za svakog da to koristi i da svaki da to radi. Evo, upoznat ćemo se sa još par njih, konkretno biljke koja se naziva Una de Gato. Često puta se može naći možda nekakva paralela prema infuziji ili takvim stvarima. Da. Na koji način se primjenjuje, koja je njena specijalnost, za što bi je neki kurandero južnoamerički preporučio? Pa ta biljka je jako dobra biljka. To je jedno veliko drvo koje se koristi, recimo koriste se listovi. Kao što smo rekli, čisti krv sa jedne strane, a sa druge strane to su čiste razne bole u stomaku. Recimo parazite, kad neko ima neke parazite u sebi, popije se ta biljka i iščiste se paraziti. To bi mogli, ja znam da sad ne znam ako ima tu, ali u Sloveniji ima neki prašak koji isto, ili neka tinktura koja se isto smiješa sa vodom pa popiješ to, pa isto se na taj način čisti. To je ta biljka, isto taj bol, onda ljudi kad ne mogu ići na toaleto. Ili sa druge strane listovi se koriste kako recimo se opekotine. Opekotine sa vrućom vodom, bilo kako, se stave listi gore i nakon toga se koža počne da cijeli i zatvara se i se cijeli. Tako da ta biljka je jedna od najpoznatijih izvoza isto iz Perua. Jako puno ljudi jo zna i jako puno oni jo izvažaju van u svijet. Možemo, evo, izabrat ćemo još dvije, tri, pa ćemo malo promijeniti onda temu. S obzirom da doista rijetko kad se ima prilike i pogledati, a i nešto poslušati, recimo, o jednoj tradiciji koja je sigurno u nekadašnje vremena bila rasprostranjena, s obzirom da su ljudi jedino oko sebe imali biljke i ništa drugo. Ne? Ta biljka koja se izgovara šiuavako, ako se držimo nekih, recimo, pravila da se ne izgovara, također je ono među, reklo bi se, top 15 biljaka južnoameričkih. Čemu ona služi i kako se uopće koristi? Pa šiuavako je jedna biljka koja je u biti jedna, tako kako ste rekli, zato što se koristi najviše za ljudi koji imaju rak. Zato što ona čisti krv, jer rak je virus u krvi. To je to kuranderos vjeruje u Južnoj Americi. I na taj način se čisti krv ako ti piješ biljnu dijetu sa te biljke šiuavako. To znači da ona opet kroz nekakve ceremonije i tako dalje, skroz nekakve biljne dijete, ali ja bi možda teško sad našla neko paralelo ovdje što se tiče te farmacije naše, ali možda bi bilo najbolje ono kao neka infuzija sa nekim vitaminima, nešto tako. Ali zaista čisti rak. I ja sam radila sa tom biljkom jako dugo vremena, ja radim još sad. I jako dobri su rezultati. Jer to je jako veliko drvo i to veliko drvo ima velike korene.
i veliko deblo i stablo i tako dalje. I tu se vidi njegova veličina. I zaista je jedno od najtraženijih biljaka tamo gdje možeš da radiš. Neke od ovih biljaka imaju posebnu nekakvu titulu za ovih biljke učiteljice. Kao što vidimo, neke ne, mažu se na kožu, međutim neke da, ona je jedna od njih. I ova sljedeća o kojoj pričamo, jedna lijana zvana ajahuaska. Što bi zapravo bila ta biljka učiteljica? Pa ja bih tako rekla da su sve biljke na neki način biljke učiteljice. Zato ako mi radimo sa njima biljno dijeto, mi možemo raditi sa biljno dijeto sa svim biljkama na tom svijetu. Biljke sa Balkana, biljke iz Južne Amerike, biljke sa Australije, biljke iz svakog dijela tog svijeta. A to znači da te biljke nam daju informacije kako mi možemo neke stvari promijeniti, šta možemo promijeniti da bi mi živjeli sretan život, više sretni život, da bi živjeli onaj puni život sa ljubavijom koja je u svim nama, u svakoj stvari oko nas. U tom kontekstu se zapravo često spominje upravo ajahuaska uz neke druge biljke, s obzirom da na neki način možda ju je najbolje povezati sa nekom vrstom, ja bih to rekao, biljnog psihijatra. Tačno. Ako je to uopće prihvatljiv izraz. Kako vi vidite na ovu paralelu ili njeno djelovanje, čemu uopće ajahuaska služi u kontekstu svih ovih biljaka? Pa ja bih tako rekla, sa neke strane možda istina, da ajahuaska može biti kao, ako sad poredimo neko moderno farmaciju, kao jedan psihoterapeut koji u jednoj ceremoniji napravi 10 godina psihoterapije. Zato što ajahuaska te na neki način prepita, preradi, presluša, daje ti puno informacija koje bi ti možda preko informacije, preko meditacije ili preko razgovora sa tvojim psihoterapeutom došao u neko određeno vrijeme. A tu ih dobiješ prije. Možda na koji način ih se dobije? Pa dobije se preko, možda preko vizija, preko osjećanja, preko različitih poroka koje ti da medicina, koje ti daje ajahuaska na ceremoniji. I zato što ajahuaska je sklop dvijeh biljaka kojim ćemo još kasnije da pričamo. Čakruna je ajahuaska i čakruna je ta koja ima DMT u sebi. Ajahuaska je ta koja u bistvu ima taj malo inhibitore koje pomože da ta DMT može da odradi svoj dio. I to je po meni majka svih biljaka. I to je duhovna učiteljica koja nas uči sve. Nas uči kako da prihvatimo sebe, kako da prihvatimo druge i kako da prihvatimo sve naokolo nas. Jer više puta ljudi imamo taj problem da želimo da se promijeni sve oko nas, a ne da promijenimo sebe. Jer ako promijenimo sebe, onda možemo prihvatiti sve što je oko nas. Ali ako mi mislimo da je za sve što se nam dešava u životu krivo sve, ne znam, politika, država, sve ono što se sad dešava, ali prave promjene se počne kad se pojedinac promijeni. Jer pojedinac može promijeniti svoju percepciju, može promijeniti sebe, a s tim što promijeni sebe živi i drugčiji život, sretniji život i ta energija onda ide naokolo. I tu onda se rode još drugi, treći, četvrti, peti, deseti, stoti, tisućiti, milijonski. Kako kažu jednom, ne znam, jedan liptir možda u Južnoj Americi zapuhti sa krilama, a promjena dolazi na drugom kraju. No, ne smije se niti podcijeniti purgativni efekt ajahuaske s obzirom da kroz ta povraćanja i proljeve koje su prisutni inače kod mnogih biljnih medicina, nije to zapravo jedina. No, koliko god da to zvučilo dramatično, zapravo i nema bržeg načina čišćenja. U Ajurvedi recimo to zovu panča karma, danas upoznata čišćenja crijeva i slično, s obzirom da se jako puno toga napuni onim dlačicama i crijeva više nisu funkcionalna. Tako da je to, naravno da ajahuaska nije privlačila toliko pažnje zbog svojeg purgativnog djelovanja, ali u svakom slučaju rekao bih da je ono možda skoro od jednake važnosti s obzirom da ta količina zapravo smeća koju čovjek akumulira u sebi niti je ne primijetije dok je se ne riješi. Spomenuli ste biljku čakrunu. To je jedna od mnogih biljaka koje se miješaju sa ajahuaskom, no ta čakruna ima nekako isto posebno mjesto u Južnoj Americi. Što bi bilo njena ovako zadaća? Pa u biti ajahuaska zajedno sa čakrunom liječi. To znači čakruna daje taj zato što
ima ta DMT, zato što ima DMT unutra, daje ta vizionalni efekt, daje taj možda push ayahuasca da zajedno napravi jedno celote. Što se pomenuli, da mogu, može se liječiti tijelo, emotivno, energetsko i fizično tijelo, i najviše je to kraj liječenja kad se povrati, kad se povrati ta energija, kad se povrati fizično bolesti van iz tijela, i kad možemo i sami da vidimo i osjetimo u tijelo razliku, i isto i u fizičnom i emotivnom i spiritualnom tijelu. Postoješ cijeli popis biljaka koje možda sad bi bilo prezamorno sve spominjati. Učesanango, jaku piri piri, renako, tamamuri, renakvila, ko bi uopće pohvatio sve te nazive. No, ključno je pitanje, s obzirom da ste vi Slovenije, a zanimljiva je podudarnost da je i vaša baka, ako sam shvatio, bila travarka. Znači da niste baš u vakumu po tom pitanju. I eto, sada provodite godine, po pola godine u Južnoj Americi, upravo okruženi ljudima koji su se specijalizirali za korištenje biljaka u isciljivanju, liječenju, pomaganju. I naravno da niste ni vi bili bez informacije o tome, s obzirom na eto, već spomenutu vašu baku ili tako. U kojoj mjeri bi se mogla slična tradicija opet stvoriti ili probuditi ili naći kod nas, i radite li kakve pokuše u tom smjeru, s obzirom da naravno travarska tradicija postoji i ljudi je koriste za razne, rekli bismo, površinske ozljede. No, što do sada ste možda mogli učiti kao paralelu među ovim biljkama koje nemaju tako egzotična imena i koja viđamo oko sebe, a ako su biljke tako puno dobrobiti u Južnoj Americi, ne vidim nikakav razlog da ne bi bile pune dobrobiti i u Europi. Pa koje ste do sada biljke, na koje biljke vam je recimo skrenuta pažnja, ili ste ih možda uočili kao potencijal da u nekoj budućoj misli možda pričamo o domaćim biljkama, a ne u južnoameričkim? Pa ja već sad posljednju godinu dana radim sa biljkama koje su recimo iz Slovenije ili iz Balkana. Sad sam se nekako specijalizirala za drveća. To znači da radim hrast, breza, možda ginko, mislim ne samo drveća, ali još ostalo, oljka. Jako puno imamo svih tih, recimo, kako se kaže na hrvatskom, regrat, ne znam, tu. Dobro, preporučit ćemo gledateljima da posegnu za slovensko-hrvatskim rečima. Tako da, jer svaka biljka koju imamo na Balkanu ili na svijetu ili u Sloveniji ili Hrvatskoj ili gdje, bilo gdje, ima isto informaciju o sebi. I ima isto moć da nam iscijeli tijelo i da nam iscijeli i da nam da informaciju o spiritualnom smislu. I svaka biljka je duhovna učiteljica. Nije samo ona da mažemo s njom, ne znam, po tijelo ili pijemo da nam rade bolje bubrezi ili da nam rade bolje, ne znam, mehur ili maternica i tako dalje za žene. Nego svaka biljka ima svoju mogućnost da liječi. I to ne samo liječi na taj način, recimo kao što, jer naši travari rade jako dobro. Mi imamo toliko prirodne medicine i to je to što mislim da nam malo fali. Da prirodna medicina još uvijek je u nekoj vati tamo unutra, i da mislim, ta moderna medicina ne daje prirodnoj medicini da izađe van. Zato što zna da ako bi ona rekla, aha, ne znam, hrast liječi raka, onda bi svi rekli, ok, nećemo više ići na kemoterapiju, ali zaista je tako. Jer svaka biljka liječi bolesti. I ako mi radimo na pravi način s njima, ako radimo ono sa poštovanjem, sa ljubavlju i sa druge strane sa tim stvarima, kao ja radim malo drugčije kao što se tiče taj spiritualni svijet, konekcija spiritualnog i fizičkog, možemo liječiti sve bolesti. I sad će možda neko reći, pa šta ti pričaš? Ali ako mi odemo k doktoru, pa nam doktor da jednu pilulu, pa mi ono na neke strane liječimo neke simptome, a sa druge strane ta piluma ima jako stranskih efekata koji, ne znam, ne pročitamo te upute kao upozorenja i mislimo da to će sad riješiti naš problem. A sa druge strane ne promijenimo sebe. Šta smo onda napravili? Liječili smo simptom, ali ništa drugo nismo napravili. A biljke nas na neki način, bom rekla, resetiraju.
daju nam informaciju, informacija koja je već stoljećima u njima unutra, i da se presjetimo tih stvari, da se presjetimo šta je bitno. Da nije bitno da imamo 5 auta doma ili 2 auta ili kuću koja treba imati tako i tako kvadrata i da treba da imamo sve te materijalne stvari, nego jako značajno da živimo sa srcem, da živimo otvoreno, da nije važno šta imamo, nego da sa onim što imamo smo sretni. Zato mene fascinira Južna Amerika. Ti ljudi tamo nemaju jako puno stvari. Ljudi žive u kućama možda od 2, 3, 4 zida iz drveća i unutra ništa. Ali su sretni, veseli i daju ti zadnju stvar ako imaju za jest, pa ako si gladan, daći će i tebi. Pa ako oni nemaju puno. I to je ono što nama fali tu. To nam fali. I biljke nam mogu to dati. Ne kažem da biljke mogu izliječiti sve, zato što neko može popiti hektolitre ajovaske. Ali ako neće napraviti taj klik i ako neće prihvatiti odgovornost do sebe, do toga da za sve što radimo o tom životu, jer sad smo u zemljskoj sferi, sad smo u zemljskom tijelu, i sve što radimo sad, je jako značajno. I ako ja neću prihvatiti sebe onako što jesam, onda mi neće ni jedna biljka pomoć, ni jedna pilula mi neće pomoć. Ali ako mogu da prihvatim da jesam kakva jesam, sa svim svojim manama, sa svim svojim lijepim i tamnim stranima, onda je to početak jako velikog liječenja, jako veliko promjene savjesti i može doći do promjene DNK i još puno različitih stvari. Na koji način, kad već spominjete proučavanje domaćih biljaka u tom smislu, spominjali ste nekakva stabla, hrast, breza i slično. Konkretno, evo, što ste radili sa hrastom ili sa brezom? Ili reći o napicima, o kremama, o čajevima i s kakvim učincima? Na koji način uopće se to na neki način može prepoznati učinak? Ja sam radila sa hrastom, recimo sa lubjem. Pripremili smo kao oblika čaja i radila sam sa jednim gospodinom koji ima raka. To je bilo, ovo je konkretni primjer. I pio je 3 mjesec dana, svaki dan to biljko, taj čaj, jer smo htjeli vidjeti da mu se pročisti krv, kako će biti rezultat poslije toga kad je išao kod doktora. I zaista njegovo stanje je bilo bolje. Njegova krvna slika je bila bolja. To znači, ali prije toga sam radila isto i sa ceremonijom sa ajovaske i kasnije sam završila ceremonijom za ajovaske, zato što to povraćanje i ta biljka zajedno su pročistili njegovo tijelo i to je jako bitno. Tako da ja radim na različite načine i svaka osoba koja dođe k meni ima svoju biljku, vidim koju biljku, na koji način, svaka na drugi način. A to što ste pomenuli kreme, to jako puno ljudi već postoji i mislim da, ne znam, sad u Sloveniji koje radi kreme iz različitih malih biljaka. Ja sam sad ove godine na početku, sama isto jako puno još učim, da bi od tih, recimo, stabla, kao što smo rekli, hrast, breza, smreka i tako dalje, tih jakih, da bi tu počela raditi isto ne samo kreme, nego još neke druge stvari koje ima već nekoliko ljudi koje radi. Ali ja tu dodajem još malo taj spiritualni dio i možda malo drugi način. Pa ako me sjećanje ne vara, sad se ne mogu sjetiti za koji to lijek, ali mislim da je brezina kora negdje u 19. stoljeću prepoznata upravo kao izvor za jedan lijek koji je toliko poznat danas, međutim ne mogu se točno sjetiti koji je jedan od onih općih mjesta, da tako kažemo. Dakle, nekad je reč o kori, nekad je reč o kuhanju lišća, nekad je reč o na koji način se čovjek zapravo odredi hoće li početi sa lišćem, s korom? Pa ovisi od čovjeka koji dolazi, ovisi o tome što on ima. Recimo, ako ima bolest, ako želi samo da se pročisti, ako želi samo, ne znam, da otvori srce, glavo i tako dalje. Jer svaka ta biljka ima svoju energiju, svaka ta biljka ima određenu informaciju. I lišće, recimo lišće od breze može se koristiti za srce. Neko ko ima možda malo problem sa srcem može se koristiti na taj način. Te poznate aritmije, da se smiri taj efekt aritmije, da srce ne lupa više, lupe na taj način. Ili imamo još druge biljke, recimo smreka. Smreka je jako dobra biljka. Svi znamo tu smreku, smolu od smreke koja je prirodan. Ako se neko posjeće, tako dalje, to je prirodna smola koja zatvara rane. Jako puno biljaka je što imamo na taj način. Zato, recimo, ja jako volim te naše stare bake i
djedove koji su imali. Nekad kad nije bilo farmacije, kad nije bilo liječnika, oni su išli van u prirodu i ubrali neku stvar i izliječili, ne znam, nekog koji je doma bio bolestan. Danas to fali. Danas je sve prvo što napravimo je, boli nas malo glava, aha, trebam aspirin, idemo po aspirin i to je to. A ne razmišljamo da možda bi izašli van, prošetali na svježem zraku, zagrlili neko drvo da ti da malo energije ili ti se pročistiš na taj način i prestat će te boljeti glava. I isto je sa svim bolestima. Sve očekujemo da će rešiti farmacija. Farmacija je nastala iz biljaka, zato što jako puno lijekova, kao što ste već prije pomenuli, dolazi iz biljaka. Ekstrakte su uzeli iz biljaka, onda su ih promijenili kemično i nastale su tu nekakve nove kemične spojne koje su u tim pilulama unutra. A sa druge strane, ljudi smo postali na taj način na nekako lijeni, jer ne izlazimo više napolje, ne radimo više sa biljkama, nego odemo do doktora, rečemo boli nas to, boli nas ono, malo se loše osjećam, pa smo već u depresiji, pa već doktor piše antidepresive, a najveći antidepresiv je priroda. Najveći antidepresiv je to da uđeš van, ideš, u Hrvatskoj imate jako lijepo more, za mene jedno najljepših mora na svijetu. Izađeš van. Ja znam da puno ljudi ne može, ali ima mogućnost da izađe van. Imate rijeke, imate jezera, imate prirodu, imate planine, svu to, kao isto i u cijelom svijetu. Ali ne, postali smo lijeni, bolje ići doktoru, on ti napiše sve živo, svašta, koji ima tisuću još jedan stranski efekt, ali nije to nama još palo u glavu da treba to promijeniti. A dobro, možda pomalo i padne. Sanken, hvala vam do sljedeće prilike. Hvala puno. Nadam se da ćemo se opet sretati gdje god putovali, sretan na put i doviđenja. Hvala puno, hvala lijepa. Evo, hvala i vama na pažnji. Biljni lijekovi zapravo ispada da jesu kemija u izvornom obliku, složenom na načine kako to samo priroda radi, a mi ljudi potom početnički pokušavamo imitirati. Pa to jest razlog zbog čega ta biljna kemija na neki način i ne dolazi u izoliranom obliku, nego u cjelovitom, uravnoteženom, ali naravno, slaba vajda i od nje bez znanja o pripravljanju i korištenju takve medicine koja se pak prenosi tradicijom, jer nikako drugčije do sada nije bilo. Ako se bolje razmisli, zapravo iseliteljske mogućnosti biljaka, zapravo su očekivani dio svega drugog što nam omogućuje život, a također dolazi od biljaka poput zraka, vode, hrane, odjeće, reguliranja klime, ali za danas još samo laku noć.